Oh,
ti si nas sa sobom pomirio po riječi svojoj Isusu Kristu. Pomozi nam da odanošću i živom vjerom idemo u susret svojim bazmenim vladanima. Po gospodinu našem Isusu Kristu, sinu Bome, koji s tobom živi i kraljuje u jedinstvu Duha Svetoga Bog, po sve vijeke vjekova. Amen. Čitanje prve knjige o Samuelu. U one dane, reče gospodin Samuelu, napuni uljem svoj rog i pođi na put. Ja te šaljem Betlehemcu Jeseju, jer sam između njegovih sinova izabrao sebi kralja. Kad je Samuel došao k Jeseju i vidio sina mu Eliaba, reče u sebi, jamačno, evo pred gospodinom stoji njegov pomazanik. Ali gospodin reče Samuelu, ne gledaj na njegovu vanjštinu ni na njegov visoki stas, jer sam ga odbacio. Bog ne gleda kao što gleda čovjek. Čovjek gleda na oči, a gospodin gleda što je u srcu. Tako Jesej dovede 7 svojih sinova pred Samuela, ali Samuel reče, gospodin nije izabrao nijednoga od ovih. Potom zapita Jeseja, jesu li to svi tvoji sinovi? A on odgovori, ostao je još najmlađi, on je na paši za stadom. Tada Samuel reče Jeseju, pošalji po njega, jer nećemo sjedati za stolo dok on ne dođe. Jesej posla po njega. Bijaše on rumen, lijepih očiju i krasna stasa. I gospodin reče Samuelu, ustani, pomaži ga, ta je. Samuel uze rog s uljem i pomaza ga usred njegove braće i duh gospodnji obuze Davida od onoga dana. Riječ gospodnja. Gospodin je pastir moj, zla se ne bojim, jer on je sa mnom. Gospodin je pastir moj, zla se ne bojim, jer poljanama zelenim on mi daje odmora, na vrutke me tihane vodi i krijepi dušu moju. Gospodin je pastir moj, zla se ne bojim, jer on je sa mnom. Stazama pravim on me radi imena svojega, pa da mi je i dolinom smrti proći, zla se ne bojim, jer si ti sa mnom. Tvoj štap i palica tvoja utjeha su meni. Gospodin je pastir moj, zla se ne bojim, jer on je sa mnom. Trpezu predavnom prostireš, na oči dušmanima mojim. Uljem mi glavu mažeš, čaša se moja prelijeva. Gospodin je pastir moj, zla se ne bojim, jer on je sa mnom. Dobrota i milost pratit će mene sve dane života moga. U gospodnjem ću domu prebivati kroz dane mnoge. Gospodin je pastir moj.
Braćo, nekoć bi jasne tama, a sada ste svjetlost u Gospodinu. Kao djeca svjetlosti hodite. Plod je svjetlosti svaka dobrota, pravednost i istina. I odlučite se za ono što je milo Gospodinu. A nemajte udjela u jalovim djelima tame, nego ih dapače raskrinkavajte. Jer što potajno čine, sramota je i govoriti. A sve što se raskrinka pod svjetlošću, ostaje sjajno. Što je pak sjajno, svjetlost je. Zato veli, probudi se ti što spavaš, ustani od mrtvih i zasvjetljet će ti Krist. Riječ je Gospodina. Slava tebi, Kriste Bože, kralju slave vječite. Ja sam svjetlo svijeta, govori Gospodin, tko ide za mnom, imat će svjetlost života. Ili isto tako zamislimo da nas neko zatvori u mračnu prostoriju
nema svijeta gdje nema ničega, kako bi se osjećali. Ili, što znači biti slijep tjelesno? Ne vidjeti od rođenja. Mi koji koliko toliko vidimo i imamo barem i pomoćne oči, znamo ili ne možemo zamisliti u biti kako je to ne vidjeti uopće. Imati stalno oči zatvorene ili ovisiti o nekome. A evo koliko toliko vidimo. Primjećujemo ljude i stvari oko sebe. Sve ovo što nas okružuje. Teško nam je zamisliti kako je bilo ljudima koji ne vidimo. Jesmo li Bogu zahvali na daru vida kojeg imamo? Vid je nešto što nam pomaže da upoznamo na opitljiv način ljepotu Božeg stvaranja, da budemo Bogu zahvalni na daru vida, na daru vlastitog života i svega onoga što nas okružuje. Evo, koliko smo mi Bogu na tome zahvalni. Biti slijep, ne vidjeti ništa, hoditi u tami, znači spoticati se, padati, biti u strahu, biti nesiguran. Ako biti u svijetu, svjetlosti znači upravo suprotno, vidjeti, biti siguran, imati oslonac. Kako smo čuli u čitanju, u tami i mraku svašta se događa. Sve prljavštine i zlo koje je skriveno ljudskom pogledu, da se ne bi razotkrilo ili došlo na svjetlost dana. I oni koji to čine, misle, aha, niko me ne vidi. Je, misliš da te niko ne vidi. Ima onaj koji vidi i pamti. I ne samo koji dobro razlikuje svjetlost i tamu, nego i duboko zna što se događa u dubini naših kuća. Zato nas evo današnja biblijska čitanja pozivaju da mijenjamo vlastiti pogled na svijet, naš način mišljenja i djelovanja. Obraćanje je prazna riječ. Ako to obraćanje ne uvjetuje promjenu mišljenja, ponavljam, prazna riječ. Isto kao i ljubav. Ako nije pokazano u djelima, ništa ne vrijedi. Možemo reći da je ljubav jedna od onih riječi koje danas inače u svijetu doživjela najveću inflaciju. O njoj se puno govori, a u praksi vidimo kako slavi svoje. A upravo obraćanje nas poziva da ne sudimo prema prividu i sudu svijeta i svega onoga što je oko nas, svijeta koji je postao, odnosno vraća se na onu boganštinu koja je bila. Već da u skladu s evanđeljem, Isusovim pogledom, gledamo na stvari i ljudevo sebe. Čovjek je uvijek tragao za svijetlom istinom, međutim zapadao je u strankutice, lutao bez kućima. I povijest čovječanstva, ako gledamo onako kako je mi poznamo, jest povijest lutanja i čežnje. Prvim se grijehom na zemlju i na čovjeku, prvim ljudima, nadvio mrak. I to je ono što nas prati, ono nasljeđe. I već tada je čovjek prezreo Božju slavu i ljubav i posegnio za stvorenjem na neuredan način. Dao se zavest i kao da je oslijepio za ono što je to, za ono što je život. Stari je zavjet neprestano traženje. Proroci, odnosno ljudi koje je Bog slao, nastojali su sačuvati svjetlo vjere i nove nade čovječanstva. Sjetimo se od Abrahama, druge korizmene nedjelje,
A danas nam prvo čitanje stavlja pred oči lik Davida, koji je bio najmlađi sin u obitelji. I prema običajima tadašnjeg vremena, on nije, tako reći, imao nikakva prava, te je u svemu morao davati prednost starijoj braći. A kako smo opet čuli, ovog ne gleda na oči, na vanštinu, nego u srce čovjekovo i sudi drugačije od ljudi. Drugo čitanje nas potiče da hodimo kao djeca svjetlosti, a vjera je svjetlost. Stoga, povjerovati znači promijeniti način shvaćanja, odnosno razumijevanja, stvari gledati drugačijim pogledom, naučiti se razlikovati dobro od zla. Zato uvijek imamo tu suprotnost, svjetlo, tama, dobro, zlo. Da naučimo u tom svijetu vjere u istinu dobro razlikovati dobro od zla. A kršćaninovo ponašanje mora biti svjedočanstvo tog novog svjetla koji Isus dobio. Odnosno, sam Isus je rekao za sebe, ja sam svjetlo svijeta. U evanđelju smo čuli izvještaj o susretu Isusa i ovog svjetca od rođenja. Povijesna je to zgoda, ali i znakovitost ljudskog traganja za svjetlom i istinom. Ovaj čovjek živi u tami. I ova tjelesna sljepoća slika je one duboke unutarnje sljepoće pojedinaca i čovječanstva. Ne biti osjetljiv, ne vidjeti Boga koji je djelotvoran u životu i oko nas. Postoje mnoga opterećenja koja prate ljudski život. I čovjek je okružen svime i svačim. Odnosno, dao se zarobiti, jer nije naučio, a mnogi niti ne žele naučiti razlikovati dobro od zla. I zato se date vrlo brzo okružiti nekakvim ideologijama, krivovjerima, praznovjerima, magijskim praksama i okultizmom, što se vjeruje tiče. Ima toga jako. I onda kad, što bi rekli, vrag uđe u čovjeka, onda se pitaju od kuda. Kad čovjek počne divljati, neprirodno se ponašati, nanositi zlo drugom. I još mnogo toga pitamo se od kuda. Evo. Zato što uporno i uporno i uporno želi voditi u tamu. Nadalje, svatko je od nas okružen svijetom koji nije više ni čist, ni Boži. Nažalost. Čovjek je zaražen grijehom, a Bog želi sve okrenuti na dobro. To je snaga Isusova zahvata u ljudski život. Isus dolazi do čovjeka u kojem smijemo prepoznati sami sebe. Vraćam mi. Najprije je to čudo tjelesnog povratka vida, ali na kraju, u novom susretu Isusa i toga čovjeka, otkrivamo zapravo ono istinsko čudo koje se tiče svih nas. To je, trebamo stati, odnosno taj čovjek, ničice pada pred Isusa i ispovjeda svoju vjeru. Onaj koji to nikada u životu nije mogao vidjeti, osjetiti i čuti. To je ono najdublje svjetlo vjere koje nam je Isus došao donijeti. Svjetlo kojim je raspršio tamu ovoga svijeta. Za Ivana Evanđelistu svako je čudo ujedno i znak. Pozdravljajući stjepca od rođenja, Isus se očituje kao onaj koji otvara naše oči prema pravome svijetu. Tko prihvaća vjeru i prima krstnu milost, oslobađa se sljepoće i zadobiva vid. Prelazi iz tame u svjetlost, od neznanja u pravu spoznaju.
Taj slijepac bio jednostavan čovjek. Ispovjedio je svoju vjeru. Priznao je Isusa kao gospodina, odnosno gospodara. Dok su, kako smo čuli, farizeji ostali slijepi i u tamu. A ima mnogo farizeja danas. Izvještaj koje smo čuli opet je skraćena verzija jednog dužeg odlomka u kojem je Isus i raspravljao s farizejima. Pokušao im je ukazati na njihovu tvrdoću srca i sljepoću duha. No jednostavno to nisu zatomarili. I zato im Isus otvoreno rekao: ovaj čovjek je ozdravio. A vi vidite. Iako vidite, ostali ste tvrdoglavi i slijepi, zato ćete uprijeti u pjesima svojim. Ne daj Bože da se to nama dogodi. Trebamo se otvoriti poticajima i djelovanju Božeg duha dok ne bude kasno. Jer kad bude kasno, onda je kasno u vas. Bog nam daje svaki dan priliku za jedan novi početak, kad otvorimo oči nakon noćnog sna i ugledamo svjetlo znanja. I to isto tako moramo svjedočiti. Korizma je također prijelaz i stavne u svjetlo. Svjetlo koje donosi Krist Gospod. I zato na Veliku subotu, u onom djenju, u liturgiji svjetla, kad se pjeva hvalospje svijeći, to je nešto najljepše što postoji u liturgiji od pjesama. Pozdravljamo Krista koje je svjetlo, koje je uskrsno i zasvjetlio svima nama. Zato vjera je poziv na obraćanje, promjenu našeg unutarnjeg vida. Krist nam nudi to svjetlo. Nudi nam sigurnost, nudi nam radost. Spoznaju istinske ljepote čovjeka kao Božeg djeteta, koji je stvoren za svjetlost, ne za tamo. Stvoreni smo da živimo u Božoj blizini i budemo dionicima nebeske svjetlosti i radosti koje nema kraja. Evo, daj Bože da to shvatimo, životom prihvatimo i zajedno sve u te svjetlosti i radosti zajedno s Bogom nađemo.